Odlazimo sada na Markov trg gdje je prvi u nizu ovakvih sastanaka pratio Mislav Vago. Mislave, što vlada mora učiniti u sljedećem razdoblju? Pa evropski nadzornik očekuje već kroz dva tjedna prijedlog proračuna i prve obrise kako će on izgledati, ali hrvatska javnost bi ga trebala znati. Što se evropskog nadzornika tiče, usudio bi se reći da on u ovom trenutku bolje upoznat sa svim proračunskim stavkama, ali i mogućnostima gdje rezati nego većina hrvatskih ministara. Naime, on nadzire hrvatski proračun već od protekle vlade. On je nadzirao primjerice kako su i druge evropske zemlje kao što su Španjolska, Irska ili Grčka rezale svoje proračunske minuse. 24. Europska komisija će izdati svoje smjernice što očekuje od svoje vlade, od ove vlade, a vlada bi trebala osim proračuna pripremiti prijedlog reformi koje do travnja mora poslati Europskoj komisiji. Ovo je čovjek koji iz Europske komisije, rekli bi nogometnim rječnikom, ima jako puno utakmica u nogama i s njim nema igranja, nema muljanja. On vrlo dobro zna šta se od Hrvatske očekuje, to je smanjiti proračun, provesti reforme i to je u ovom godini prioritet i njega i hrvatske vlade. Mislave, može li ministar uštedjeti više od 4 milijarde kuna da se ne diraju prava? Apsolutno ne može i vidite i danas iz njegova odgovora vrlo nejasnog, nedvosmislenog kada su u pitanju plaće svih onih koji su na proračunu ili mirovine, da zapravo i sam ministar šalje dvosmislene poruke. Vi ne možete 4,5 milijarde kuna uštedjeti u ovom proračunu ako uistinu neka stečena prava nećete dirati. Ostaje pravo pitanje ili umijeća kako i na koji način ministar misli smanjiti proračun, to jest dovesti deficit u 3%, a da ne dira stečena prava, da ne dira prava plaća i mirovina ili da ne dira sve one korisnike državnog proračuna. Tako da to ćemo morati vidjeti u sljedeća dva tjedna kako i na koji način ministar misli dovesti proračun, to jest minus u proračunu na 3%, a da ne dira stečena prava, to bi bilo pravo umijeće. Mislave, hvala ti. Bio je ovo Mislav Bago.